tijeku šume kraj maloga grada živio je stari hrast. Na njemu je živjela Sofija i ona je bila stara. Dok je još bila mlada, Sofija je na hrastu sama spavala cijeli dan. Ali ne i noću, noću je letjela, lovila i hukala. Hu, hu, hu. Sofija je dakako bila sova. Kako je Sofija starila, tako je sve više vremena provodila na svojem hrastu. Željela je ona još uvijek i loviti i letjeti, ali više nije dobro vidjela. Tako se konačno dogodilo da je na hrastu spavala danju, a sjedila noću. U prvo je vrijeme samo žalosno hukala. Hukala, vrlo glasno, oporno i neumorno, sve do jutra kad bi zaspala. Hrast je bio tužan zbog Sofije, pa iako je ona hukala glasno, on je šumio tiho. Sofijo, draga, nemoj hukati, prestani bar na trenutak hukati. Odmori malo svoj lijepi glas, slušaj i pamti, u slušanju je spas. Jedne je noći Sofija hukala malo tiše, jer se od silnog hukanja umorila. Konačno je čula hrast kako joj govori. Sofijo, draga, nemoj hukati, prestani bar na trenutak kukati. Odmori malo svoj lijepi glas, slušaj i pamti, u slušanju je spas. O hrastu, dragi, kako mi kukati? Jedino što znam, glasno je hukati. Ne letim više i ne buljim, ni navečer ne vidim slova. Samo zbog hukanja još sam sova. To da si sova svima je jasno, no ne moraš hukati tako glasno. Malo i slušaj, odmori svoj glas. Pamti što čuješ, u slušanju je spas. Sofija je počela slušati, sve manje hukala, a sve više slušala. Najprije nije čula ništa, no kako je prije bila uporna u hukanju, tako je sad uporna u slušanju. Hrast je šumio, Sofija je slušala, čula je mrave i miša.
se probudila, počela bi slušati. Upoznala je razne stanovnike šume. Svatko bi joj nešto ispričao. Pričali su joj mravi u svom poslu i kako su pronašli ukusne sjemenke. Pričao je i jež o svom najdražem voću. Sofija je slušala i pamtila. Toliko je dobro naučila slušati da je mogla čuti puno dalje od šume. Počela je slušati zvukove grada. Iako stara, izvrsno je pamtila i tako zapamtila mnogo priča. Samo nije imala kome ispričati. Jedne tople noći u šumi su se pojavile krijesnice.
Gledale su na Sofin hrast i u tišini svjetlucale. Nemojte se bojati, ja sam samo sova. Baš si nas prestrašila, mi smo pjesnice, nosimo mala noćna svjetla, tražimo posao, u gradiću nas nitko ne treba, ljudi imaju svoja svjetla, upili su i stavili u kuće, automobile, na ulice, čak i pod vodoskoke. Sad smo doletjele u šumu da vidimo možemo li ovdje biti korisne. Sofija sova šutila je razmišljala. Napokon je rekla: Meni ste lijepe, iako ne vidim ništa, vas vidim. Vaše je svjetlo sigurno još netko treba vaše svjetlo. Zato ćemo slušati. A onda odjednom, sasvim tiho, iz velike daline, iz neke kuće u gradu čula je djevojčicu. Draga Melanice, molim te doći, ispričaj mi priču. Čula je i jednog dječaka. Tata, ostavi mi svjetlo upaljeno, da opet ružno ne sanjam. Krestice su malo jače zasvjetljene. Kad je sova polako sišla s rasta, vidjela je samo zahvaljujući kresnicama. Ubrala je maslačak koji je rastao u blizini. Onaj koji više nije bio žut, sreber i okrugao. Sofiji je bio žao što se djeca boje, ali svejedno se smiješila. Sljedeće noći, kad se probudila, krijesnice su već svijetlile.
Sofiji je bio žao što se djeca boje, ali svejedno se smiješila. Sljedeće noći, kad se probudila, krijesnice su već svijetlile, ali nekako slabašno. Sofija ih gotovo nije vidjela. Krijesnice! Znam kako ćete biti korisne. Imat ćete cijele noći posla. Krijesnice su malo jače zasvjetlile. Kad je sova polako otišla s rasta, vidjela je samo zahvaljujući krijesnicama. Ubrala je maslača koji je rastao u blizini. Onaj koji više nije bio žut, srebrn i okrugao, nježan i lagan, njegove su sjemenke samo čekale da ga puše vetar pa da krenu na pust. Krijesnice su zbuđeno trepćele i čekale. Sofija rekla: Djeca vas trebaju, pričat ćete im priče i nježno svijetliti. A djeca će mirno spavati i lijepo sanjati. Ali mi ne znamo pričati priče, mi znamo samo svijetliti. Zato i ja znam puno priča, ali ne vidim letjeti. Zato ni priče ne mogu ispričati djeci. Osim toga, ja ne svijetlim. Ali umorit ćemo se, budemo li letjele sve do grada. Bićemo preumorni za pričanje. Polako, nestrpljivice, ubrala sam maslača. Sofija je krijesnicama ispričala priču. Zatim
Zatim je naredila da se svaka uhvati za jednu sjemenku maslačka. Zatvorila je oči i svečano rekla: Krijesnice male do grada lete, nosiju priču i svjetlo za dijete. O malena djeco, šalje vam glas, znam da se bojite i mislim na vas. Priče vam šalje Sofija sova, zanimanje novo, čuvarica snova. Zatim je huknula. Hu, hu, hu. Kako je huknula, puhala je sjemenke maslačka. Krijesnice su otputovale, a imale su i zašto. Svake večeri Sofija krijesnicama ispričala priču, dok su krijesnice pričale djeci u svim sobama u malom gradu. Ujutro su se umorne vraćale s vjetrom i pustile svaka svoju sjemenku maslačka. Na rubu šume kraj maloga grada živio je stari hrast. Na njemu je živjela Sofija sova, a s njima su živjele i krijesnice. A u malom gradu sve više lijepih priča i mirnih snova i sve više maslačaka.